Poštovani gledatelji, dobar dan. Pred nama je još jedno izdanje informativno-mozaične emisije Zdravi bili Dalmacijo. Evo ukratko sadržaja. Povodom jutrošnje konferencije za profesionalce na temu pomoći žrtvama obiteljskog nasilja, a u organizaciji udruge Bijeli krug, razgovarat ćemo s predsjednicom Livijom Plančić. A kako je protekla turistička sezona, u razgovoru za TV Jadran na Splitskoj rivi kolegica Barbara Žaja razgovarala je s direktoricom turističke zajednice Split, Alijanom Vukšić. Toliko za uvode, slijedi vremenska prognoza za sutra. Na Jadranu promjenjivo oblačno, mjestimice s kišom i pljuskovima s grmljavinom. Poslije podne i na večer kiša i u središnjim predjelima, a u Slavoniji uglavnom sunčano i suho. Na Jadranu umjereno do jako jugo. Najniža temperatura od 12 do 15, na obali i otocima od 18 do 22, a najviša dnevna između 22 i 27 stupnjeva Celzijevih. Za prošlost peče. Tu je moja stina stara, lipota promijenila se nije. Tu svaki kamen priča, a plavo more na djetinjstvo sića. Kad bi kamen moga priča, sunce, kiša, se nije. Tu svaki kamen priča, a plavo more na djetinjstvo sića. Kad bi kamen moga priča, sunce, kiša, bura, jugo, vrimena to su bila, to je duša. Svetog roka
kad se putem spuštaš doli, bljesne ljubav preduboka, bljesne ona koju voli. Vrime stani, oko pamti, to je slika koja liči, devet slova zlatom plamti, devet slova jedne riči. Dalmacija, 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 Dalmacija. Ili voli desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Tu znam svaki kamen, tu sam se rodija, tu je srca plamen. I pokrila gola ali draga rebra, mjesec more poljubija, ostavija trago srebra. Vrime stani, stasanija, to je slika koja liči, devet slova srebrom sija, devet slova iste riči. Dalmacija, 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 Dalmacija. Ili voli desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Tu znam svaki kamen, srca plame, to je Dalmacija. Ili oj desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Devet slova, devet slova kralja svih tenora. Tvoja pisma naš je simbol, tvoj glas je naše zlato. Dalmacija će te uvijek pamtit. Adio, adio vinko naš. Bili voji desno sina bile boje, u sredini svitli sveto moje more. Tu znam svaki kamen, tu sam se rodija, tu je srca plave, to je Dalmacija. Tu je srca plave, iz udruge Bijeli krug koja pomaže žrtvama kaznenih i prekršajnih djela vezanih uz nasilje u obitelji. Danas razgovaramo sa predsjednicom Livijom Plančić. Lijepo pozdrav, dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo, ja sam kazala i uvodu, povod je zapravo jutrošnja konferencija upravo na temu treninga za profesionalce u području pomoći žrtvama obiteljskog nasilja. Evo, možemo u nekoliko crtica prenijeti u stvari što je jutros rečeno i tko je sve sudjelovao.
Pa evo, ovaj jutrošnji događaj je zapravo bila jedna dobra prilika da spojimo sve stručnjake iz područja koji su ključni za postupanje u odnosu na slučajeve nasilja obitelji. Znači, bez obzira da li se radi o prekršajnim ili kaznenim djelima, ustanove i državne institucije koje sudjeluju u postupanju su bili zapravo sudionici ovog današnjeg jutrošnjeg treninga za profesionalce. Održan je sukladno epidemiološkim uvjetima, znači da nije bio veliki broj, žao nam je radi toga jer je zapravo svrha samog treninga bila uočiti koji su to propusti koji se dešavaju u praksi postupanja. Dakle, svih tih profesionalaca koji u svom djelokrugu rada se susreću sa žrtvama obiteljskog nasilja, dakle, da detektiramo te propuste i da nekako poruka s te konferencije ide u kojem smjeru dalje trebalo bi raditi, trebalo bi i dalje treninge raditi po kategorijama, dakle, u ovom slučaju, evo, i zaključak je sa jutrošnjeg treninga, da bi zapravo bila policija prva, obzirom da ona prva postupa u odnosu na slučajeve nasilja, oni su prvi koji izlaze na mjesto događaja, koje odrade postupanje prema počinitelju, a isto tako i postupanje prema žrtvi, da je zapravo su oni ta prva karika kojim bi zapravo trebalo biti usmjereno daljnja dostupnost tih edukacija, odnosno treninga. Pa evo, nekakav sljedeći korak bi bio da u vrlo brzo, to će biti već i krajem tjedna, da se organizira jedna edukacija za policijske službenike, odnosno za rukovoditelje, koji će zapravo biti ta kontrolna točka da se vidi zapravo kako da se spriječe te pogreške koje se događaju svakodnevno, a koje se vrlo lako mogu spriječiti sa tim kontinuiranim usavršavanjem i stručnim osposobljavanjem. Eto, u tu svrhu zapravo je bio taj jutrošnji događaj, da zapravo svi se mi osvijestimo o dubini tog problema i o tome zapravo koliko svih različitih kategorija ljudi i stručnjaka tu sudjeluje i da je zapravo svima nama nužan i neophodan kontinuirani rad na nama samima i edukacija, i pogotovo jer se radi o kontaktu sa ranjivim skupinama. Žrtve nasilja su specifično ranjiva skupina, dugotrajno viktimizirana, koji zapravo stvarno poseban tretman trebaju imati. Evo, malo da upoznamo i širu javnost, kako je organizirana udruga Bijeli krug u Splitu? Pa udruga radi već nešto i više od 9 godina, ima svoje savjetovalište u Splitu, znači na adresi Ljudevita Posavskog 14, dakle tu je u centru grada, vrlo blizu je svih ovih nama važnih organizacija i ustanova, dakle od policije, prekršajnog suda, županijskog suda, centra za socijalnu skrb, znači sve te institucije s kojim zapravo moramo svakodnevno surađivati su u neposrednoj blizini. Osim savjetovališta za žrtve, dakle s kojima radimo i kojim nudimo i pravnu pomoć, pravno savjetovane, informaciju o fazama kad se uopće odluče krenuti u tu proceduru, što je to što ih zapravo čeka, do psihosocijalne podrške, to je jako važan jedan segment posla, zapravo sve te osobe mahom dođu u situaciji kad im treba nekakvo osnaživanje, nekakav poticaj da se ohrabre, da naprave taj prvi korak. To je najvažnije. Znači, često, svjesni smo mi i evo, malo koji dublje upućen ovu problematiku zna da te osobe trpe više godina nasilje, da vrlo rijetko se odlučuju prijaviti u samom početku. Dakle, njima treba osvijestiti da ono što se događa između njihova četiri zida nije normalno ponašanje, nije normalan život, nije nešto što je zapravo njima postalo normalno sa godinama koje provedu u tom okruženju.
Da, dobro, opet dođemo do onog, zapravo ne možeš pomoći nekome tko sam ne želi pomoć. Točno. Ovo to je to što ste vi kazali, dok čovjek ne osvijesti. Dok čovjek ne osvijesti, zaista početak, mi smo imali puno tih primjera da ne samo da nisu svjesne toga da to u svakom slučaju nije prihvatljivo, već i nisu svjesni da su žrtve ne samo fizičkog nasilja koje je očigledno ili vidljivo, ali tu je i psihološko i ekonomsko nasilje koje evo sad je vrlo zastupljeno sa u zadnje vrijeme i seksualno nasilje. Dakle, svi su ti oblici nasilja vrlo, vrlo često prisutni u kompletu. Da. Eto, da ne širimo priču, tu su onda i djeca koja tako su indirektne je. Žrtve. Da, bilo direktne, bilo indirektne kao svjedoci i oni jako trpe, njima je potrebna pomoć i podrška jer ono, dakle, šta gledaju u kakvom okruženju odrastaju, nažalost, često se zna dogoditi da iz takvih obitelji izrastu jedni novi nasilnici. Da. Evo da podsjetimo kako protječe provedba projekta Prekriži nasilje. Pa taj projekt je započeo u travnju ove godine. Dakle, to je projekt kojeg financira Europska unija, Europski socijalni fond. I u sljedeće dvije godine, dakle, će se provoditi razne aktivnosti kojim će se olakšati život žrtvama nasilja. Dakle, kroz projekt će se ponuditi brojne usluge za naše korisnike i sve one koje će evo, u budućnosti to postati. Dakle, osim ovog što sam rekla, pravna pomoć, psihosocijalno savjetovanje, individualni rad, grupni rad sa korisnicima, nudit će se mogućnosti mobilnog tima, dakle osobama koje zbog starosti ili zbog drugih invalidnosti ili nekih drugih razloga nisu mogućnosti doći u savjetovalište, ali im je potrebna pomoć, iće se proaktivno, iće se k njima. Imamo mogućnost korištenja SOS linije, znači 0800 6329, to je linija koja je besplatna za korisnika na kojem se u bilo koje vrijeme ljudi mogu javiti i dakle bez ikakvih troškova. Provlačit će se onaj posao koji smo do sad radili u suradnji sa prekršajnim sudovima, a to je provedba zaštitne mjere psihosocijalnog tretmana počinitelja. Znači, tretmanski rad sa nasilnicima u smislu promjene tog njihovog nasilnog obrasca ponašanja će se i dalje raditi kroz taj sami projekt. I evo, ono što je recimo... Dakle, mogućnosti pomoći, da tako kažem, i nasilnici. Tako je. I ovoj drugoj strani. Tako je. Njima treba pomoć. Tako je. Evo, mi smo zapravo na tome insistirali od trenutka kad smo uveli tu našu novu socijalnu. Znači, već dvije godine mi radimo. Da. Dakle, taj tretmanski rad s nasilnicima, jer smatramo da ne može biti cijeli problem riješen ako se samo radi sa žrtvama. Dakle, mi možemo raditi, jasno da ćemo raditi bilo koje oblike pomoći. Kako je to zaživjelo u praksi? A s druge strane moramo raditi na tome da ta čovjek shvati da taj njegov pristup osobi nije u redu, da je to njegovo ponašanje neprihvatljivo i čak mu ponuditi neke alternativne modele ponašanja. A ide li to u praksi? Pa, osvijeste li oni? Pa osvijeste, znate, nije to baš ni kratak period. To je cirka 6 mjeseci. Bude slučajeva kad to čak se protegne i na godinu dana. Znači, to aktivni rad, aktivni razgovor, osvještavanje tih svih modela koje možda taj čovjek vuče iz nekog ranog djetinjstva, a nije svjestan da nije prihvatljivo ponašanje, rad na tome da se taj kratki fitilj, što je često okidač kod takvih ljudi, kontrolira. Sve su to neki aparati, neki načini na kojim se zapravo pokušava, evo kažem, raditi istovremeno i sa počiniteljem. I onda takav paralelan rad i sa žrtvom i počiniteljem smatramo da je tako zapravo cjelovit i da može donijeti nekakav boljitak obitelji. Sve više nasilja, nažalost, iako se sve otvorenije o tome progovara i osuđuje od strane javnosti, od strane društva, kako to?
nelogično, je li, da sve više govorimo, sve više pišemo, ljudi otvoreno istupaju i sa osobnim ispovijestima, a nasilje, nažalost. Pa upravo porasta. To što se sve više govori javno, vidimo sad svako malo su i kampanje i inicijative građanske i pojedinci i nevladine organizacije, svi zapravo govorimo o tom problemu i zapravo osvještavamo da je to jedan veliki društveni problem. Dakle, ne možemo reći da je nasilje obitelji samo situacija koja je ograničena u četiri zida i da je to problem te obitelji gdje čak, evo, niko drugi ne smije reagirati, a zapravo, upravo suprotno, svi smo mi pozvani da reagiramo od susjeda, od bliske obitelji do svih onih zapravo koji su i po nekakvim protokolima i zakonima dužni reagirati u tim situacijama. I ta zapravo, evo, ta situacija kad se i medijski i javnost, evo već godinama je došla sad jedno što ste rekli, ima više nasilja. Da, upravo i zbog toga je što se polako evo, mijenja svijest tih osoba da mogu slobodno govoriti, da mogu slobodno iskazivati te svoje priče i na koncu i prijavljivati institucijama. Iako i sami znate da ni institucije danas, evo je, svjesni smo toga, ne rade savršeno, sustav u mnogo puta i zakazuje na nekim svojim ključnim točkama, tako da i tu ima prostora za unapređenje. Iako mi opet svim svojim klijentima kažemo, nema druge nego prijaviti. Da. Bez obzira na te manjkavosti sustava, ne postoji drugi način na koji će se riješiti vaš problem ako se institucije ne uključe. Da. Cijeli sustav, znači od policije, pravosuđa, socijalnih službi i tako dalje, trebao bi biti dobro umrežen, dobro sinkroniziran. Koje su karike najslabije, da tako kažem, u tom lancu? Evo, što se u praksi pokazalo? Gdje se zapne obično? Pa to je za svaki slučaj drugačije. Mi smo imali neke slučajeve gdje, evo, zakazala je policija. Dogodila se situacija da je možda istovremeno prijavljena i žena i muškarac, znači i nasilnik i žrtva su zapravo postale, dobile su prijavu, jel, i kažnjene su. Aha. Dakle, nije se išlo u dubinu problema i zapravo detektirao tko je tu primarni agresor, a tko je zapravo žrtva. Znači, neka dođe do možda krive kvalifikacije samog djela, da li se radi o kaznenom djelu, da li se radi o prekršaju. Nekad se zaštitne mjere ne predlažu. To je recimo ono što smo primijetili u samom radu policije. Znači, jer policija ipak mora, bez obzira što je fokus na počinitelju, ipak mora istovremeno zaštititi žrtvu, a tu su zaštitne mjere njima instrumenti na raspolaganju gdje zapravo od toga počinje sama konkretna zaštita. Bude tu i primjedbi na rad centra, pogotovo kad su djeca u tijekom brakorazvodne parnice, pa tu budu djeca zapravo instrument obračuna između roditelja i tako dalje. Sudovi se isto prozivaju jer oni sporo djeluju. Mi smo svjesni te činjenice da još uvijek većina slučajeva nasilja obitelji je prekršajno procesuirana, bez obzira na ove naše nove zakonske odredbe koje su već od 1. siječnja ove godine stupile na snagu, gdje je zapravo intencija bila zakonodavca da se što više tih slučajeva kazneno procesuira, jer su normalno strože sankcije. Da. Međutim, spori su postupci u tom slučaju i kažem još uvijek je znatan dio slučajeva nasilja u domeni prekršajne procedure. Tu bi trebali biti predmeti hitni, nekad i nisu hitni. Sada ne ulazim u dubioze, ali na svakoj karici se znaju dogoditi propusti, pa i unutar našeg segmenta, znači organizacija koje pružaju pomoć i podršku, i tu bude različitih propusta u postupanju. Mislim, svi smo mi ljudi, svi griješimo i mislim da je zato važno da iniciramo i da potičemo
kontinuirano usavršavanje, edukacije i treninge i što god već, jer mislim da bez toga zapravo nema, bez rada na sebi nema zapravo niti kvalitetne usluge koje ćemo pružiti žrtvi. Evo da podsjetimo i na suradnju utorkom s gradskom knjižnicom Marko Marulić. Evo samo kratko, kako to funkcionira, kako to uopće izgleda? Odlično funkcionira već dugo, već od mislim 4. mjeseca smo mi krenuli u jednu odličnu suradnju. Dakle, imamo svoj prostor na stranicama gradske knjižnice Marka Marulića. Naša rubrika se zove Utorkom sa bijelim krugom i na tom svom prostoru zapravo objavljujemo na tjednoj bazi sve ono što je zapravo interesantno za naše potencijalne klijente, odnosno osobe kojima je to područje interesa iz bilo kojeg razloga. Dakle, ako će i uputiti neku osobu, ako nisu direktno u toj životnoj situaciji žrtve, ali znaju nekoga ko je, onda da znaju zapravo gdje uputiti osobu, koje sve usluge se nude, na koji način i sve ono novo zapravo što mi evo, kroz ovaj projekt Prekriži nasilje zapravo uvodimo kao novu socijalnu uslugu i mislim da je to jedan odličan način da zapravo budemo i malo šire zastupljene u odnosu na ove naše klasične već postojeće modele i suradnju s institucijama s kojim već radimo svaki dan. Ima tu još vrijednih projekata o kojima treba javno govoriti. Nažalost, sad ovom prigodom nemamo više vremena, ali ja ću vas zamoliti evo za kraj jednu poruku žrtvama nasilja, ali evo i nasilnicima i zašto su vrata bijelog kruga otvorena i jednima i drugima. Tako je. Mislim, za sve postoji način rješavanja problema. Dakle, i za problem žrtve, i za problem nasilnika postoji način na koji se pristupa njima i postoje alternativni modeli rješenja koje su na raspolaganju jednima i drugima. Dakle, ono što mi želimo reći je za žrtve da ne zabadaju glavu u pjesak, da ne zatvaraju oči, da realno procijene i progledaju svoju situaciju u kojoj se zapravo nalaze i da pokrenu stvari. Jer nitko neće napraviti taj prvi korak ako to neće žrtva sama za sebe. A mi smo tu u smislu podrške jer, kao što smo rekli na početku, mnogim ljudima treba osvijestiti, treba ih ojačati, treba ih dovesti u situaciju da zapravo stvarno, realno sagledaju stanje i situaciju u kojoj se nalaze i da znaju da uvijek neko tu s njih i to je za njih jako važno. A s druge strane, nasilnici su isto tako ljudi od krvi i mesa i osobe koje, nažalost, kažem, su često i same iskusile nasilje kroz svoj život, djetinjstvo i poslije život i zapravo koji ne znaju drugačije se ponašati nego ono zapravo što su usvojili kao djeca. A njih isto tako treba naučiti i evo, vjerujem da s tim modelom možemo i dalje i evo, samo toliko. I još možda baš broj, SOS broj. Da, SOS broj je 0800 6329. Dakle, to je besplatni broj, a možete isto tako na broj udruge 783 449. Dakle, mi smo tu dostupni, cijeli tim i pravnici i psihosocijalni savjetnici, svi su tu evo na dobrobit ljudima koji nas trebaju. Da, evo, čuli ste, budite hrabri, taj prvi korak napravite sami, a dalje evo, neće zasigurno izostati podrška udruge Bijeli krug. Hvala vam na gostovanju. Hvala vama. Operacijom rene i ugradnjom multifokalnih leća po najvišim svjetskim standardima možete se zauvijek riješiti naočala za blizinu i daljinu za svega nekoliko minuta. Bezbolno i u lokalnoj anesteziji. Budite mladi i poboljšajte kvalitetu života.
Specijalna bolnica Sveti Vid, Dobračina 27, Beograd. Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zaliscima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zaliske, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i sl., može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji spriječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. U parku prirode, netaknutoj ljepoti prostranih šljunčanih plaža i kristalnog mora. U srcu Dalmacije, gdje se ljube Omiška i Makarska rivijera, a Biokovski planinski masiv surovo obrušava u more. Otkrijte hotel Vruja Resort. Ekskluzivnost Vruja Resorta zaokružuje jedinstveni i neponovljiv gastronomski i enološki užitak. Ekskluzivni restoran smješten u originalnom rustikalnom mediteranskom ambijentu s laganom notom modernosti i otmjenosti. Uživajte u posebno spravljenim ribljim i mesnim specijalitetima i delikatesama uz vina autohtonih vinskih sorti. Unikatnost ponude, isključivo unaprijed primamo rezervacije za grupe do 24 osobe. Na mjestu gdje slast postaje strast, posjetite naš restoran i hotel Vruja Resort. Veličanstven dragulj na skrovitom rajskom žalu. Antibakterijski Hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Došle su nam pivat luške golozače. Došle su nam pivat luške golozače. Luške golozače. Kad dojdu doma imaju lane suni, a kad dojdu doma imaju lane suni. Jemaju koće tu. Ispod kušina feralca ne je vina, a ispod kušina feralca ne je vina. Turistička sezona bliži se kraju. Podvlačimo crtu. Možemo li biti zadovoljni? Za televiziju Jadran odgovara direktorica Turističke zajednice grada Splita, Alijana Vukšić.
Ljetna sezona 2020. godine bliži se polako kraju. Strani posjetitelji i dalje pristižu. Postavlja se pitanje, možemo li biti zadovoljni dosadašnjim turističkim prometom? Gospođo Vukšić, jesmo li nadmašili sva očekivanja ovogodišnje ljetne sezone? Zapravo, možemo li biti zadovoljni? O tome mogu govoriti svi ostali turistički djelatnici, ali ako je razmišljati o tome da smo u samome startu mislili da će rezultati biti puno gori, onda je u odnosu na planirano kolovoz bio iznimno uspješan. Ostvarili smo 50% prošlogodišnjih noćenja, imali smo dosta dobru kvalitetu gostiju, međutim rujan je, koji je očekivano trebao biti jako dobar, jer grad Split je poznat po tome da je grad poslovnog turizma, u rujnu obično dolaze gosti zbog sajmova, kongresa, poslovnih druženja, on je puno lošiji od očekivanoga i prognoziranoga, jer zbog loše epidemiološke situacije smanjen je broj letova i automatski se to odradilo na statističke pokazatelje, međutim nije sve u brojkama, ova sezona je pokazala da je puno važnije, evo, jedno zajedništvo turistički djelatni i ono da se moramo snaći u svim uvjetima, jer turizam je zaista zahtjevan, a to se ove godine najbolje pokazalo. S druge strane, što je s trenutnim brojem gostiju u gradu pod Marjanom? Pa danas u gradu Splitu boravi par tisuća gostiju, što je s obzirom na okolnosti i epidemiološke mjere koje su na snazi relativno dobro. Bilo bi u drugačijim okolnostima još i puno bolje, ali trud koji su uložili turistički djelatnici je ipak urodio plodom, pa brojni gosti dalje dolaze tu u prvom redu zbog kulture. Jako je puno gostiju koristilo objekte na moru, znači nautički turizam je pokazao dobre brojke, dosta gostiju je boravilo u kampovima i bavilo se aktivnim turizmom. Prema tome postoje turistički proizvodi koji se mogu konzumirati i u ovo vrijeme pandemije, turistički proizvodi koji i dalje garantiraju sigurnost i distancu, premda je to oportuno onome za što se turizam bori, jer turizam su socijalna druženja, a u ovom slučaju je to socijalno druženje svedeno na minimum i stalno se napominje i pokušavamo stalno isticati da je trebamo biti odgovorni i naši gosti trebaju biti odgovorni kako zbog naših građana, tako i zbog njihovog zdravlja. Evo, to se zapravo sada ispomenuli, kako se snalazimo uopće u toj posezoni, što je od sadržaja najprivlačnije? Pa teško se snalaziti u novonastalim okolnostima, ali kao što smo već prethodno rekli, i dalje postoje turistički proizvodi koji se konzumiraju u ovo vrijeme. To su turistički proizvodi koji garantiraju sigurnost, socijalnu distancu, a takvih proizvoda na sreću grad Split ima. I upravo smo nastupali u svojim promocijama sa najavom takvih proizvoda i sa kampanjama koje su garantirale sigurnost i promovirale proizvode koje mogu osigurati tu sigurnost. Koliko uopće utjecala samo to stavljanje Hrvatske na crvenu listu? Je li se to zapravo u samoj statistici osjetilo? Stalno ističu turistički djelatnici da je brojke su, znači epidemiološka situacija je diktirala i statističke pokazatelje, stavljanje na pojedine crvene liste, automatski su brojevi gostiju iz tih zemalja padali, odnosno otkazivale su se rezervacije, ali ono što je dobro, bilo je novih rezervacija, dolazili su nova tržišta, nove vrste gostiju, pa je došlo do kompletne promjene statističke strukture gostiju, dok su u 8. mjesecu na prvom mjestu bili Nijemci, pa Britanci, pa Poljaci, pa Francuzi, onma su, znači, uvođenjem i stavljanjem na crvene liste na tim tržištima došli na red neka druga tržišta i što je za nas iznimno bitno, domaća tržišta su skočila, evo, na drugo visoko mjesto, stalno se nude i neke nove akcije od strane Hrvatske turističke zajednice i Ministarstva turizma, poput ove akcije Tjedan odmora vrijedan, znači imamo priliku ugostiti i naše goste, što su iznimno dobri gosti, tako da uvijek ostaje ono na turističkim djelatnicima da se odluče kakve proizvode žele razvijati i za koju skupinu gostiju. Priprema za sljedeću sezonu 2021. godine, je li uopće u ovom trenutku moguća? To je iznimno složeno u ovakvim okolnostima, međutim sada će najbolje proći svi oni koji mogu biti fleksibilni, koji se mogu prilagoditi nastalim promjenama. Mi smo već godinama pokazali još u težim uvjetima da smo spremni prilagoditi se promjenama na tržištu. Tako smo napravili i ove godine. Važno je zajedništvo. Pokazali smo i kroz naše brojne kampanje koje smo razvijali cijelo ovo vrijeme da je zajedništvo najbitnije u vrijeme krize. Naravno da će naše kampanje ići u skladu sa kampanjama
kampanjama glavnog ureda i Ministarstva turizma i kad budemo, nadamo se, sigurna destinacija, jer sigurnost je parametar koji ove godine diktira sve, pa tako i brojke i statističke pokazatelje, nadamo se da će i rezultati biti bolji. Naravno, ne odustajemo od sezone, boriti ćemo se za svakoga gosta i nadamo se dobrim rezultatima. Hvala vam. Molim. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti, srdačan pozdrav!